Psorijaza je kožna bolest koja se po svojoj kliničkoj slici dijeli na blagu, srednje tešku i tešku psorijazu. Procjena tih parametara, znači da li se radi o blagoj, srednje teškoj ili teškoj psorijazi, radi se prema određenim skalama, odnosno ljestvicama, kako bi mi to dermatolozi rekli, od kojih se najčešće koristi PASI indeks, nešto rjeđe BSA i za procjenu kvalitete života DLQI. PASI indeks dolazi od engleske riječi Psoriasis Area and Severity Index. Radi se zapravo o jednom indeksu koji procjenjuje proširenost kožnih lezija i samu jačinu pojedinih lezija. Dakle, te parametre unosimo mi dermatolozi u složenu formulu i na osnovu toga izračunavamo, znači, PASI vrijednost. Ako je ta PASI vrijednost iznad 10, odnosno 15, radi se o srednje teškoj i teškoj psorijazi. Drugi indeks koji također koristimo, to je BSA indeks. Radi se o indeksu koji opet dolazi od engleske riječi Body Surface Area, dakle površina kože koja je zahvaćena psorijatičnim promjenama. Obično se izračunava nešto jednostavnije nego PASI indeks koristeći površinu dlana, dakle koliko je tih površina dlana zahvaćeno, znači kože zahvaćeno psorijatičnim promjenama, toliki je i BSA. Opet, ako je taj BSA indeks veći od 10, odnosno od 15, radi se o srednje teškoj i teškoj psorijazi. DLQI indeks je indeks koji procjenjuje kvalitetu života. Sastoji se od 10 pitanja koju oboljeli od psorijaze ispunjavaju i zapravo na osnovu njihovih odgovora procjenjuje se kakva je kvaliteta života, odnosno koliko psorijaza kao bolest kože utječe na samu kvalitetu života oboljelih. Psorijaza je, dakle, bolest koja se može klinički prezentirati kao blaži oblik, kao srednje teški oblik ili teški oblik. S obzirom na to razlikuje se i liječenje psorijaze. Dakle, blagi oblici psorijaze koji zahvaćaju laktove, koljena, lumbosakralno, obično se liječe lokalnom terapijom. Pod tim pojmom lokalna terapija podrazumijeva se liječenje kremama, mastima, znači lokalnim preparatima. Srednje teški, odnosno teški oblici psorijaze liječe se sustavnom terapijom i to razlikujemo zapravo standardnu sustavnu terapiju i biološku terapiju te raznim oblicima fototerapije. Blaži oblici psorijaze liječe se lokalnim preparatima. Dakle, od lokalnih preparata imamo nekoliko skupina tih preparata. Koristimo keratinolitike, to bi zapravo u našem dermatološkom žargonu i rječniku bili preparati s kojima se na neki način skidaju ljuske koje nalazimo na površini psorijatičnog plaka. Najčešći keratinolitik je salicilna kiselina i preparati salicilne kiseline. Osim keratinolitika, također za lokalnu primjenu imamo i kortikosteroide. Kortikosteroidi u obliku masti, odnosno krema, oni su vrlo potentni i vrlo jaki antiinflamatorni lijekovi, tako da zapravo vrlo dobro djeluju kod tih blažih oblika psorijaze i na redukciju psorijatičnog plaka. Također od novije terapije, lokalne terapije za liječenje blažih oblika psorijaze, tu spadaju i kalcipotriol, odnosno derivati vitamina D. Kalcipotriol također se primjenjuje lokalno, sam ili nekad u kombinaciji sa drugim lokalnim preparatima kao što su najčešće kortikosteroidi. Također djeluje imunomodulatorno, smanjuje, znači, veličinu tih psorijatičnih lezija. Fototerapija je zapravo liječenje psorijaze ultravioletnim zrakama. Razlikujemo najčešće zapravo dva tipa fototerapije koje koristimo u psorijazi, odnosno liječenja ultravioletnim zrakama. To je liječenje UVB zrakama i liječenje UVA zrakama.
UVB fototerapija se najčešće primjenjuje u obliku takozvane uskospektralne UVB fototerapije. Dakle, radi se o izoliranom spektru sunčevog zračenja od 311 nanometara koji najbolje djeluje kod naših pacijenata za smanjivanje tog upalnih nakupina i smanjivanje i poboljšanje psorijatičnih lezija. UVB fototerapija se primjenjuje u našim centrima, u našim fototerapijskim jedinicama. Tretman traje 3 puta tjedno i obično traje nekih mjesec i pol. Što se tiče liječenja UVA terapijom, tu koristimo takozvanu PUVA terapiju. Radi se o kombinaciji UVA zraka zajedno sa fotosenzibilizatorom psoralenom koji se može primjenjivati u obliku kreme, u obliku kupke ili u obliku tableta. Primjena kremama, odnosno kupkama, nosi nam nešto manje nuspojava nego primjena psoralena u obliku tableta. U obliku tableta psoralen ipak može izazvati povišenje jetrenih enzima, znači ima nekakve male reperkusije i za razliku od primjene psoralena, znači u obliku krema i u obliku kupki. Heliomarinoterapija nije ništa drugo nego u prijevodu liječenje suncem i morem. Zapravo još davno je dokazan je taj lječidbeni faktor sunca i mora u kombinaciji, pogotovo morske soli sa sunčevim zračenjem u liječenju raznih kožnih bolesti, pa tako i psorijaze. Tako da heliomarinoterapija je i dalje jedna od metoda izbora koje pacijenti primjenjuju sami tijekom ljeta, tako da takva jedna dozirana heliomarinoterapija je svakako korisna. Naftalanoterapija je terapija koja primjenjuje derivate ulja koji se dobiju u području u okolici Ivanić-grada, tako da mi tamo imamo bolnicu, specijalnu bolnicu za liječenje naftalan koja koristi dakle, svoja ulja i u kombinaciji sa UVB fototerapijom ili kao samu terapiju, naftalanoterapiju u liječenju oboljelih od psorijaze. Sustavna terapija u liječenju psorijaze primjenjuje se kod osoba koji imaju srednje tešku i tešku psorijazu. Dakle, to su oni oboljeli kod kojih je taj indeks ozbiljnosti bolesti PASI indeks veći od 10, odnosno 15. Tako da sustavna terapija može biti standardna sustavna terapija ili biološka terapija. U standardnu sustavnu terapiju upotrebljavaju se i koriste se 2 lijeka, to su metotrexat i retinoidi. Metotrexat je analog folne kiseline i to je imunosupresivni lijek koji djeluje na taj način da smanjuje infiltrat u psorijatičnom plaku i stvaranje i ljuski i samih tih psorijatičnih lezija. Metotrexat se dozira i primjenjuje kao tablete 1 puta tjedno. Uz njega se naravno koristi i dan poslije preparati folne kiseline. Metotrexat kao sustavni lijek ima neke nuspojave, on je učinkovit, ali treba redovito pratiti pacijenta, pratiti njegove biokemijske analize i kompletnu krvnu sliku. Iako se to radi se o jednom sigurnom i vrlo učinkovitom lijeku. U skupinu retinoida danas u liječenju psorijaze najčešće koristimo acitretin. Retinoidi su derivati vitamina A koji djeluju na taj način da djeluju kao jedan sustavni keratinolitik, znači smanjuju količinu ljuskica na psorijatičnim lezijama i smanjuju isto tako infiltrate. Retinoidi se koriste svaki dan u dozi od 10 pa do 40 mg. Isto tako, budući da se radi o sustavnom lijeku, postoje neke nuspojave, ali praćenjem biokemijskim parametara te odstupanja se mogu na vrijeme primijetiti i na vrijeme se može smanjiti doza ili lijek ukinuti. Tako da radi se opet o jednom vrlo sigurnom lijeku. Psorijaza je kronična bolest kože koja, ono što je bitno za nas dermatologe, danas ima
jedan spektar vrlo široke terapije, tako da ono što je dobro za naše pacijente, što stvarno možemo reći da je psorijaza dobro pokrivena terapijski i mi imamo vrlo dobre alate za borbu sa tom bolešću i zapravo za liječenje naših pacijenata.